Upoznajte Bena. Ben proizvodi pekmez i posao mu cvjeta. Budući da je njegov pekmez postao tako popularan, veliki trgovački lanac ga želi u svojoj ponudi. S obzirom na veliku narudžbu, Ben će morati svoje proizvode dostaviti na paletama. Ben već od prije koristi GS1 bar kodove za identifikaciju pojedinačnih staklenih i transportnih kutija, a sada mora početi označavati i palete. Pomoću GS1 prefiksa kojeg mu je dodijelila GS1 organizacija, Ben može kreirati jedinstveni serijski otporničko-kontejnerski kod, takozvani SSCC, za svaku svoju paletu. SSCC broj se zatim zapisuje u obliku posebnog barkoda koji se zove GS1 128. Trgovci mogu zatražiti da se u barkod zapišu i dodatne informacije, poput lot broja i roka trajanja. Ben ispisuje barkod na logističku naljepnicu koju lijepi na svaku paletu prije nego ona izađe iz proizvodnje. Postoji standardni format tih naljepnica koji se naziva GS1 logistička naljepnica, a koristi se u cijelom svijetu. Tako GS1 standardi pomažu proizvođačima i trgovcima, do čega postoji više od 2 milijuna GS1 članica diljem svijeta. Kako biste saznali kako GS1 standardi mogu pomoći i vama, kontaktirajte nas već danas.